dobro, mogu potvrditi da će se sastanak sutra dogoditi koalicije, to jest vladajuće većine u gradu Zagrebu, odnosno SDP-a i Možemo sa našim partnerima. Tako da nisam vidio još sve detalje, nešto sam vidio iz medija, volio bi to na sastanku vidjeti šta su to zapravo na neki način prijedlozi SDP-a, što su one točke, što su oni ključni projekti koje bi mi morali ostvariti do kraja mandata da možemo reći svojim biračima da smo ispunili svoje obećanja. Imamo podlogu za taj tekst jer je taj koalicijski sporazum sklopljen odmah nakon izbora. Sad će doći do nekih izmjena, vidjet ćemo, kažem, na sastanku detalje i tada bi volio to komentirati, ali mislim svakako da već sada na neki način se vidi iz suradnje u samoj gradskoj skupštini da je ona bolja. I vjerujem da će biti još bolja nakon što se ovaj sporazum redefinira i potpiše. Naravno da planiram obići sve gradske službe koje dežuraju, koje rade na staru godinu, koji se brinu da svim građanima sve funkcionira. Tako da, to sam napravio prošle godine, znači ću sigurno i u sklonište zapravo za u Kosnicu, znači za beskućnike, posjetit ću hitne službe, posjetit ću isto tako vatrogasce, posjetit ću policiju i doću na trbana na doček da građanima zaželim sve najbolje 2023. Pa grad Zagreb je bio jedan od organizatora uz Hrvatski nogometni savez i Vladu RH. Ono što je prije svega naš posao nije bio program, znači to je bio nešto što je Hrvatski nogometni savez dogovarao direktno sa izvođačima. Ono što je bio naš posao prije svega su bile ove logističke stvari i tu moram reći da sam zadovoljan prije svega i zahvalio bi svim gradskim službama koji su dali svoj doprinos od ZET-a, od Čistoće, od Zagrebačkih cesta, komunalnog redarstva, prometnog redarstva, hitne pomoći, vatrogasaca, sve su to gradske službe koje su dali svoj doprinos da ono s čim sam itekako zadovoljan da dođe zapravo preko 100.000 ljudi na sam doček, ne samo na Trgu bana Jelačića i da ne bude ni jednog većeg incidenta. Su tu Dinamo, Hrvatski nogometni savez, odnosno UEFA i Vlada RH. Mi radimo ono što smo rekli da ćemo raditi, prije svega raščišćavamo imovinsko pravne sa Zagrebačkom nadbiskupijom, međutim u tom smislu Zagrebačka nadbiskupija je zatražila i da Vlada RH sudjeluje u tim razgovorima s obzirom da povrat na dijelu zemljišta Maksimirskog stadiona koji se vodi na sudu nije obveznik obeštećivanja grad Zagreb, nego država. S druge strane, radimo isto tako na zamjenskom stadionu, zato što znate da dok se ruši Maksimirski stadion i dok se gradi novi, to će trajati. A ono što je potrebno osigurati je zamjenski stadion adekvatan, koji zadovoljava četvrtu kategoriju UEFA za međunarodne utakmice i za Dinamo, ali isto tako i za hrvatsku nogometnu reprezentaciju kad igra u Zagrebu. I u tom smislu smo odvojili u proračunu za sljedeću godinu novac za završetak projektne dokumentacije za Kranjčevićevu, kako bi se ona dodatno obnovila, taj stadion, i kako bi mu se proširili kapaciteti. Znači, proširili kapaciteti na 12.000 mjesta, sadašnje 4.000, tako da je to trostruko povećanje kapaciteta i, ponavljam, zadovoljavanje četvrte kategorije UEFA kako bi se tamo mogli igrati sve međunarodne utakmice koje su potrebne. I opet nakon pobjede nad Marokom, kad sam razgovarao sa predsjednikom HNS-a, doista u jednom trenutku sam razgovarao i sa Lukom Modrićem i čisto da mu čestitam, ne bi se prepričavao sve detalje tog razgovora, to nikada ne radim, ali činjenica je da se i tada spominjao stadion, međutim ponovit ću ono što uvijek govorim, bez obzira na ovaj uspjeh nogometne reprezentacije, a to je stvarno izvanredan uspjeh, biti treći na svijetu, mislim, ne, recite mi u kojim stvarima je Hrvatska treća na svijetu, a s druge strane, biti drugi put za redom među tri najbolja, znači dva svjetska prvenstva za redom ili imati treću medalju od 98. godine, to je ogroman uspjeh. Međutim, bez obzira i na to, ovakva situacija, ovakav stadion u glavnom gradu Hrvatske je nedopustiv. To je sramota, sramota prije svega onih koji su 20 godina ulagali u tu sramotu, devastirali de facto stadion, uložili 800 milijuna kuna u nešto što je ruglo,
Međutim, u tom smislu, bez obzira na uspjehe hrvatske nogometne reprezentacije, obveza je da se to konačno riješi i grada, ali isto tako i drugih aktera, države i svih drugih. I u tom smislu mislim da stvari idu u dobrom smjeru, a naravno da uspjeh nogometne reprezentacije može samo to poboljšati. Međutim, čak i da ga nije bilo, već godinu dana se bavimo s time da raščistimo ono što se nije 20 godina raščistilo.